imunoterapijom. Tata koji je tjednima spavao u automobilu pred Klajićevom moli da njegovoj kćeri pružimo priliku. Više u priči Maja Oštra. Teško je opisati kakve se emocije bude sve. A najviše onih teških koje u biti sakrivate jer ona treba podršku, ona treba oslonaca. Morate biti onda tako kako ona želi, čvrsti i jaki za nju. Za svoju Kristinu bi učinili sve. Njihova petogodišnjakinja veći je dio svog života provela u bolnicama. 2014. je dijagnosticiran visokorizični neuroblastom nadbubrežne žlijezde. Priča male obitelji iz Daruvara obišla je Hrvatsku, a činjenica kako je tata Vinko tjednima spavao u automobilu ispred bolnice jer nije imao gdje, dirnula je mnoge. Bilo mi sve jedno gdje sam. S obzirom da se to mi je iznenađenje, šok da, na primjer, od zdravog djeteta saznate da boli od tumora. No Kristina je prošla sve oblike liječenja i sada joj se u Hrvatskoj više ne može pomoći. Jedina nada put u Španjolsku na eksperimentalno liječenje. Dali su nam nadu da bi oni mogli ju nastaviti liječiti, a sad nadamo se da je tako. Da će biti tako i da će ona to sve moći izdržati dalje kako je i do sad. Izbora jednostavno nemaju. S pomoć udruge Ljubav je na djelu, traže pomoć. Svaka kuna je dobrodošla. Put o kojem doslovno ovise životi zakazan je za nedjelju, a novac za dogovorenu imunoterapiju nemaju. Košta 170 tisuća eura, u njemu je računato trošak smještaja, to je 1.350.000 kuna. Koliko nedostaje? Pa evo, mi smo tek krenuli sa humanitarnom akcijom i mislim da smo sakupili oko 60 tisuća kuna, što je evo jedna mala kapljica. Treba pružiti priliku. Ja znam, svoje djeci treba pružiti priliku, ali ne znam. Ovo je sad ključni trenutak za Kristinu. Svaka kuna je dakle prijeko potrebna. Sve o ovoj humanitarnoj akciji možete pronaći na našem portalu Vijesti.hr.